Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Prošle godine smo uživali bez njih, no čini se kako ih ove nećemo izbjeći. Riječ je o komarcima kojih se već sada pribojavaju na području općine Bilje, s pravom s obzirom na najnovije snimke legla. U borbu protiv letećih napasnika su već krenuli. Ove godine za suzbijanje komaraca iz općinskog proračuna planiraju izdvojiti oko 40.000 eura, no ukoliko bude trebalo, taj će iznos povećati. Imat ćemo izuzetno veliki problem ove godine, puno će nas koštati sve. Razlog tome nije neaktivnost jedinica lokalne samouprave na svom području, dapače mi svoj dio odrađujemo sukladno preporukama Zavoda za javno zdravstvo, larvicidno tretiramo, ali problem je kao i svake godine i uvijek, što ponavljamo, Park prirode Kopački rit, zaštićeno područje nad kojim apsolutno nemamo ingerenciju niti mi, niti jedna jedinica lokalne samouprave i tamo ne možemo tretirati. Komarci će za 5 do 10 dana izletiti i bojim se da će biti gore nego proteklih godina. Kako iz prve ruke izgleda proizvodnja biogoriva, mogli su vidjeti učenici srednjih škola na 11. danu otvorenih vrata Fakulteta agrobiotehničke znanosti, koji je za javnost organizirao i brojne druge radionice. On je održan u sklopu Festivala znanosti Osječkog sveučilišta, koje na ovaj način želi približiti znanost općoj populaciji. Neki od ovih učenika možda postanu novi studenti jednog od najstarijih fakulteta u Osijeku. Sve pohvale za sad što sam vidio, sve jako lijepo i dobro i interesira me ovaj fakultet. Danas ste malo probali nešto i vidjeti kako se proizvodi biogorivo? Pa jesam, sudjelovao sam malo, koliko sam sudjelovao, u tom nekom nastanku biogoriva. Zanimljiva stvar, evo, naučio sam nešto novo. Studenti moraju znati, dakle, nešto o biodizelu, jer biodizel je nešto što povezuje i poljoprivrednu proizvodnju i alternativne načine proizvodnje energije. Biodizel, dakle, može koristiti, dakle, sirovine kao što je uljana repica. Dakle, naša Slavonija ima veliki potencijal za proizvodnju uljane repice, tako da bi svakako mogli u budućnosti ovdje uzgajati u puno većoj mjeri uljanu repicu i potaknuti sve veću i veću proizvodnju biodizela. Preko 70 izlagača, 30 događanja, 12 sektora kreativne industrije u 3 dana trajanja. Rezime to 9. kreativne riznice koja je održana na Ekonomskom fakultetu u Osijeku. Na samoj završnici na gala vodikovoj svečanosti najuspješnijim prošlogodišnjim panelistima uručene su nagrade Vodik, predstavljena je slikovnica Jasne Horvat Perunika, a zapjevale su i Brevisice. Odaziv na sva događanja, bilo ih je 32, bio je izvrstan, sva su apsolutno mjesta u auli Glagoljice bila ispunjena. Razlog tome je sjajan program koji smo pripremili, dakle, bavili smo se temom burzom kreativnosti, govorili smo o autorskim pravima, idejnosti, završavaju li sve ideje na tržištu, kako nastupati na međunarodnom tržištu, što se događa na pozornici ili u pozadini, u samom zapozoriju. Također smo imali motivacijske govornike i mislim da smo svime onime što smo pripremili, oplemenili i osnažili ovu našu zajednicu. Sport. Odbojkaši Murse ostvarili su povijesnu pobjedu u domu odbojke. Po prvi put svladali su aktualne i višestruke prvake Hrvatske Mladost na njihovom terenu rezultatom 3-0. Sjajna borba vodila se za svaki poen gdje su obje ekipe bile ravnopravne do samih završetaka setova gdje Mursaši koriste greške Mladosti i uzimaju prvu meč loptu za osvajanje prvenstva. Nakon slavlja u Osijeku te sada pobjede u gostima, Mursa je došla na korak do povijesnog osvajanja titule šampiona. Treća i možda odlučujuća utakmica igra se u nedjelju u dvorani Gradski vrt od 20 sati i 15 minuta. A nogometaši Osijeka nakon pobjede nad Istrom u nedjelju igraju novu važnu utakmicu u Supersport HNL-u u borbi za europske pozicije. Osjećani će u goste Varaždinu koji je izravni konkurent u toj borbi, a bijeloplavi žele nastaviti uspješan niz koji je, vjeruju, otvoren s novim trenerom Stjepanom Tomasom. U momčad se vraća Vedran Jugović nakon odrađene suspenzije zbog žutih kartona, ali zbog istog razloga će nedostajati Ivan Fiolić, a možda će izostati i Mihael Žaper zbog ozljede. Utakmica Varaždin-Osijek se igra od 15 sati. I stigli smo do prognoze vremena. Sutra će u Slavoniji i Baranji biti pretežno sunčano i toplije. Krajem dana uz više oblaka moguć je lokalni pljusak.
Vjetar slab do umjeren jugoistočni. Jutarnja temperatura će se kretati od 7 do 10, a najviša dnevna od 21 do 24 Celzijeva stupnja. Nedjelja donosi djelomično sunčano vrijeme, dok poslije podne postoje mogućnost za lokalne pljuskove s grmljavinom. Puhat će slab do umjeren vjetar sjevernih smjerova. Temperatura ujutro od 8 do 11, a najviša dnevna od 19 do 22 Celzijeva stupnja. Bilo je to sve u vijestima. Hvala na pozornosti i doviđenja.